Dobrodošli u novi City Break. Danas upoznajemo Cvjetni trg, tražimo izgubljene planete po Zagrebu, a saznaćete i što u purgerskom rječniku znači špica. Zagrebačka špica je mjesto za vidjeti i biti viđen. Svake subote oko podneva Zagrebčani obleče najbolje obleku, namještaju frizure i dolaze ovdje na Cvjetni trg i u okolne ulice popiti kavu. Na špici se satima sjedi, razgovara i komentira. Zagrebački cvjetni se itekako naslušao lokalnih tračeva. Mada ime dobio po nečem puno nježnijem. Cvjetni trg je jedan od najpopularnijih zagrebačkih trgova. Zovu ga Cvjetni zbog ovih slatkih malih cvjećara gdje u svako doba dana možete kupiti jedan cvijet ili pak buket vašem odabraniku ili odabranici. Romantiku potvrđuje i pravo ime Cvjetnog trga, Trg Petra Preradovića. Preradović je bio poznati domaći pjesnik ljubavne i domoljubne tematike. S Cvjetnog trga prošećete Bogovićevom, pulsirajućom ulicom pješačke zone, poznatoj po krcatim kafićima, noćnim izlascima, ali i jednom zanimljivom umjetničkom dijelu. Ova umjetnička instalacija zove se Prizemljeno sunce. Ne pokušavajte ga odgurati jer to ne ide, ali se možete slobodno ispred njega fotkati. Inače, osim ovog prizemljenog sunca, prizemljeno je svih 9 planeta koje se nalaze negdje tu po centru Zagreba. Inače, njihova udaljenost od ovog sunca proporcionalna njihovoj stvarnoj udaljenosti od sunca u prirodi. Jedno od tih planeta nalazi se ovdje u Margaretskoj ulici, a ostale morate pronaći sami. Nakon što ste pronašli i sve preostale planete i pohvalili se na društvenim mrežama, svratite u Gajevu ulicu. Nazvana je po Ljudevitu Gaju, čovjeku zaslužnom za hrvatsku abecedu i najvažnijoj ličnosti hrvatskog narodnog preporoda. U Gajevoj je divna apstraktna skulptura Vojina Bakića razlistana forma, a i poznati napredkov neboder boje modre galice. Ako ste gladni, ovdje možete s nogu pojesti nešto iz šarene ponude brojnih fast food restorana, a potom ući u arheološki muzej, u kojem možete pogledati svih 400.000 artefakata u 5 glavnih kolekcija. Za proći sve treba će vam barem tjedan dana. U dvorištu arheološkog muzeja nalazi se ova prekrasna terasa kafić gdje možete sjesti, odmoriti se i sabrati dojmove. Ako ste nakon kulture raspoloženi za šoping u jednom vrlo stylish butiku, skočite do Jurišićeve ulice gdje se nalazi vintage shop Ulični ormar. Ovdje možete naći prave stylish retro komade po stvarno pristupačnim cijenama. U novom vintage outfitu produžite do trgovine autohtonih hrvatskih proizvoda Natura Croatica. Maslinova ulja, razne delicije, sirevi, vina i više od 130 vrsta rakija i likera. Sve made in Croatia. A ako pak hoćete kušati najbolju kavu u gradu, tada paradoksalno sjedite u kafić Najgora kava u gradu, gdje se servira samo kava, a sve ostalo morate sami donijeti. Svakako posjetite i Kino Europa, nedavno proglašeno najboljim europskim kinom. U ovoj dvorani Miller svakodnevno možete uživati u biranim art filmovima, a u velikoj dvorani u raznim festivalima i promocijama. Iz Varšavske skrenite u ulicu Ivana Gundulića. U Gundulićevoj se nalazi najveća pokretna maketa vlakova u cijeloj jugoistočnoj Europi. Zabava za cijelu obitelj. Ostanimo u svijetu igre i mašte. Zagreb i u tom žanru ima puno toga za ponuditi. Jedan od naših najluđih, najveselijih i najšarenijih festivala je CES is the Best. To je festival uličnih svirača i plesača i performera i njihove predstave možete vidjeti širom Zagreba. Ako vam još nije dosta avantura, pravac u grad na piće. Ili na purgerskom, nađemo se na večer na cugi. Zagrebčani se uz piće zabavljaju, ali i dogovaraju posao. Često znamo reći da više poslova sklopimo na šanku nego u uredu.
U sljedećoj epizodi prelazimo iz starog Zagreba u Novi Zagreb. Očekuje vas totalna promjena arhitekture i ambijenta. Vidimo se uskoro! Kako biste uštedjeli dok uživate u Zagrebu i svemu što on nudi, možete kupiti Zagreb Card, koji vam omogućava besplatan javni prijevoz, brojne popuste i besplatne ulaze u neke od najvažnijih turističkih atrakcija.